Sveučilišna galerija održala je svoju prvu noć muzeja pod geslom Muzeji između stvarnog i digitalnog. U suradnji Sveučilišta u Mostaru i Umjetničke galerije Dubrovnik u sklopu manifestacije predstavljena je i knjiga Monografija Tomo Gusić, autora Marije Tonković i Antuna Karamana. Urednik monografije i voditelj Sveučilišne galerije na početku večeri je izrazio zahvalu i ponos što je Sveučilišna galerija dio ove manifestacije, koju je Sveučilište organiziralo u suradnji s Hrvatskim muzejskim društvom. Tomo Gusić je čovjek koji je napravio vizualni identitet koncertne dvorane Vatroslav Lisinski u Zagrebu u trenutku kada je ona osnovana. I on je u manje više promijenjen, malo promijenjen, ostao do danas, 50 godina. SMIB je nastao zbog njega. Tu su bila dva časopisa, dječja, koje je on spojio u taj anagram SMIB. Smilje i Bosilje, tako je. Evo, znamo svi za to. Knjigu su uz Marina Ivanovića predstavili i likovni analitičar Milan Bešlić te predsjednica Upravnog vijeća Umjetničke galerije Dubrovnik, profesorica doktorica Katja Bakija. On je ostavio svoj autorski pečat i u svom primijenjenom radu, ne samo slikarskom. Naime, kao slikar uglavnom radi uljanim bojama. Kaže da je akril za one koji nemaju vremena, za one kojima se žuri. A u svom dizajnerskom primijenjenom radu ostavio je zaista svoj autorski potpis u kulturnim institucijama koje su nositelji, koji su nositelji kulturnog identiteta Dubrovnika. Dubrovnik, ona adresa koja je isto tako uporišna točka u duhovnom prostoru Hrvatske i identitetska točka, jer bez Dubrovnika hrvatski nacionalni identitet bi bio vrlo upitan. Bez Zagreba ne bi postojao. Ono što se može identitetski u Mostaru izgraditi i što Mostar jest, jest upravo kroz te gradove, kroz Dubrovnik, Zagreb i dakako ovdje u Mostaru. Predstavljanju se putem online platforme priključila i koautorica knjige profesorica doktorica Marija Tonković, iskazavši poštovanje i veličinu slikara Toma Gusića. Svoj veliki dio radnog vijeka živio i radio u Zagrebu, ostao ukotvljen u taj svoj Dubrovnik i u krajnjoj liniji njegova povijest. U sklopu obilježavanja Noći muzeja održana je i dječja likovna radionica, koja je rezultat suradnje Sveučilišta u Mostaru i udruge Down sindrom Mostar. Radionicu je vodio akademski slikar Dalibor Nikolić, a dječji radovi izloženi su u prostorijama galerije. Posjetitelji galerije imaju priliku vidjeti i izložbu akademika Igora Rončevića, a galerija je na Noć muzeja otvorena do 1 sat iza ponoći.